svima, ja sam Ljubka, po zanimanju sam stilistica i danas ću napraviti nekoliko adventskih ukrasa za svoj dom. Krenimo! Prvo sam dehidrirala agrume od kojih ću napraviti viseće ukrase za dnevnu sobu. Najvažniji adventski ukras je naravno adventski vijenac, koji u našoj obitelji tradicionalno plete mama. Od bora, jelke i čemprese iz našeg dvorišta. Dok sam ja u šetnji skupljala glog, šipak, češere i suho bilje kojim ćemo ga ukrasiti. Volim sve što je prirodno, pa sam inspiraciju za ovogodišnji advent pronašla u šumi i božićnim pričama koje mi je pričala baka prije gotovo 2,5 desetljeća. Medenjaci, keksi, bademi u čokoladi i ostale božićne poslastice su spremne za čajanku. Pale se i svijeće, dok si grijemo ruke toplim šalicama. Srca se smiju i cijela kuća je nekako ispunjena srećom i mirom. Želim vam divne, oko srca tople blagdane.